sedmicu vlade Imotskog-sanskog kantona. Na cijelom zasjedanju razmatrali smo negdje oko 30 tačaka. Ja bih ovdje izdvojio, znači prva tačka jutrošnjeg zasjedanja je bio prijedlog zakona o plaćama državnih službenika i namještenika u organima uprave Imotskog-sanskog kantona. Još 2010. donesen je federalni zakon o plaćama državnih službenika i namještenika i naša obaveza bila po usvajanju tog zakona u roku od 90 dana da se donesu ti kantonalni propisi. Znači sve ove godine taj zakon nije bio donesen. Mi smo danas utvrdili prijedlog zakona o plaćama državnih službenika, namještenika i zaposlenika, koji je na našem kantonu na snazi i zakon o državnoj službi, odnosno o državnim službenicima, namještenicima i nove kategorije tih zaposlenika. I on sad ide u dalju redovnu proceduru prema skupštini, odnosno na razmatranje i usvajanje. U samom zakonu, znači, određen je način obračuna plaća, osnovice, platni razredi, izabranih dužnosnika i nosioci izvršnih funkcija, onda državnih službenika, posebno namještenika i zaposlenika, te određene naknade koje nemaju karakter plaća, koji će se na koje isti imaju pravo. Također, na današnjoj sjednici razmatrano više izvještaja i programa rada institucija iz kulture i sporta, te bih ovdje istakao da smo također danas dali saglasnost na potpisivanje sporazuma sa sindikatima preškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja. Dali smo saglasnost premijeru i ministru resornom ministru obrazovanja, nauke, kulture i sporta da potpišu taj sporazum, a također nakon toga smo utvrdili i odluke o visini osnovica plaća istih kategorija za februar i mart 2015. godine, a koje su na nivou decembarskih osnovica, odnosno plata. Na danas održanoj sjednici vlade Imotskog-sanskog kantona donijeta odluka o sufinansiranju kamata poljoprivrednim proizvođačima. Ovo je jedna od aktivnosti koje su bile najavljivane iz vlade Imotskog-sanskog kantona iz Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva kao direktna pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Konkretno, vlada Imotskog-sanskog kantona će iz sredstava novčanih podrški planirani pri Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva sufinansirati kamate u iznosu od 4%. U narednom periodu, odmah na početku naredne sedmice, ministarstvo će uputiti jedan dopis svim komercijalnim bankama koje egzistiraju na području Imotskog-sanskog kantona od kojih će tražiti da se izjasne o namjeri sklapanja ovakvih sporazuma. Svjesni smo toga da je dijelom možda već i kasno za ovakvu aktivnost, međutim vođeni smo idejom da je probleme u poljoprivredi potrebno rješavati tokom cijele godine, ne samo u toku jednog ili dva mjeseca u toku kalendarske godine, i iz toga smatramo da će ovakva pomoć poljoprivrednim proizvođačima biti više nego potrebna i dobrodošla u svakom slučaju. Odmah želim naglasiti da sredstva neće biti neograničena po jednom korisniku. Konkretno će se raditi o ograničenjima za fizička lica na iznos od 10.000 konvertibilnih maraka po jednoj aplikaciji, za pravna lica taj iznos će biti ograničen na 50.000 konvertibilnih maraka po jednoj aplikaciji. Kreditna sredstva će biti planirana u smislu da maksimalna kamatna stopa neće smjeti prelaziti 7,7% i da troškovi obrade kredita neće smjeti prelaziti 1% od iznosa odobrenog kredita.